Došli su u nekakav hotel i tamo je susreo jednu glavnu vještiku. Na kraju budete vidjeli što će se dogoditi sa dječakom. Malo će vam ga biti žao, ali je knjiga jako zanimljiva. Ja bih htjela da još ima i drugi dio vještica, zato što stvarno me zanima kako će izgledati. Sad ću pročitati glumac. Jao, viknuo je kuhar. Ajme, užasa, uvukao mi se u nogavicu. Samo malo, dečki, sad ga ima. Čovjek počeo udarati po nogavici i zbilja bi me mogao zmiječiti, ako brzo nešto ne poduzim. Mogao sam samo u jednu smjeru, a to znači ukopao sam u srp, ukopao sam u kančice u dlakavu kožu na nozi. I naglo utrčao sve više i više, prešao list i koljeno i stigao do veta. Sveti Bože, vikao je, uspinje se, penje mi se u nogu. Čuo sam kako se drugi kuhari smiju i vrište od smijeha, ali ja se bome nisam smijao. Spašavao sam živu glavu. Kuharove ruke lupetale su oko mene, a on je stakao gore dolje, kao da je na vrućim opekama, dok sam ja se i dalje penjao i izmicao i uskoro se vino do samog vrha nogavice. Pa više nisam imao kamo. Upomoć, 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 dištao je čovjek. U gaćama mi je, vrtim se s tim lepovim gaćama. I vrtim ga, pomoć. Knjige je Dadina Meksi, koja jedne večeri dolazi na farmu Zrinovih s namjerom kako bi neposlušnu djecu, koja se zovu Meksi, Norman, Vincent, Cyril i Celia, kako bi njih naučila lijepom ponašanju. Dakle, ovo je momak u knjizi koji se meni najviše svidio. Djeca nisu obratila ni trenutak pozornosti na nju i nastavila su se hrvati i kričati sve dok gospođa Green nije morala začepiti uši i zagrmiti. Prestanite, prestanite se tući! Ali nitko je nije čuo. Upravo u tom času začelo se gromoglasno kucanje na vratima. Prostorija je osvijetila munja i gospođa Green obazrela se i vidjela vrlo čudan, kvrljav obris kroz stakleni dio vrata. Pa dobro što, izustila kad se opet čula. Kucanje teško, bez imalo smisla za frkanciju, koje zahtjeva da s mjesta otvorite vrata. Gospođa Green prišla je vratila sa strepljom kako nikad prije nije osjetila. Primila je kvaku i širom otvorila. U tom trenu munja je bljesnula na nebu, omogućivši joj da vidi do najsitnije detalje osobu koja je stajala na cijeli. Bila je ženska, u to nije bilo sumnje. Golema i ogromna ženska osoba od glave do pete odjevena u pohabanu crninu obrubljenu garavo crnom. Ali lice je bilo tako ružno. Tako ružno da gotovo niste mogli vjerovati. Noć je bio kao golem rostar stari kruki. Obrvenci je se čupalo spajalo u sredini. Spremiti stvari. Milan je ostao gledajući u bolnicu, kao da je shvatio što sam želio reći. Zapravo da nije bilo katastrofe u Černobilu. Ne bih upoznao Jasnu, svoju sretnu zvijezdu. Roditelji su drugi dan došli, nakon što su bili obavješteni o mom otpustu iz bolnice. Tog jutra sam plakao, ali ne zato što napuštam bolnicu. Kad sam se probudio, na jastuku sam našao pramen kose koji mi je otpao noću. Spremio sam krevet, odjevao se, a pramen kose složio u Jasninu pismo. A pismo u džep farmerica. Dok sam se gledao u zrcalo u kupaonici i namještao kosu, tako da pokrije onaj svjetliji dio glave, gdje je bio otpao pramen. Đurić me potapšao po ramenu. Dobrodošao u društvo ćelavih.